nešto ispričala o tome. Osnovana je udruga 96. u Zagrebu, u Progonstvu, a od 2004. postoji kao samostalna udruga u Vukovaru i broji 81 člana. Ciljevi udruge su očuvanje nacionalnog i kulturnog identiteta, okupljanje i organiziranje pripadnika svih narodnosti njemačkog govornog područja te ljubitelja njemačke kulture, razvijanje i afirmiranje njemačke kulture i u vezi s tim poticanje svih oblika kulturnih aktivnosti i stvaralaštva. Naime, o njemačkoj i austrijskoj manjini u Hrvatskoj prema popisu stanovništva 2011. u Hrvatskoj živi 2695 Njemaca i 297 Austrijanaca. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 137, a od toga u Vukovaru je 58 deklariranih Njemaca. Dakle, problematika manjine njemačke je slična kao što je gospođa Jakometović rekla, da se mladi više ne izjašnjavaju, da je tu dosta izgubljeno, a da ne govorimo o Drugom svjetskom ratu, o tome ću govoriti kroz knjige. Izvori financiranja udruge su Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske, grad Vukovar, Vukovarsko-srijemska županija i inozemni izvor Österreichische Landsmannschaft iz Beča. Što se tiče aktivnosti, one se vide u ovim slikama. Udruga je provodila i provodi razne projekte u suradnji s drugim udrugama, pa i međunarodnim partnerima, a članovi sudjeluju na seminarima, uče njemački jezik ponovo. Odlazili su u goste srodnih udruga i primali goste, a veći dio toga vezan je upravo glazbom i radom zbora Trajhozen. I mislim da je ujedno to i moment kroz koji je udruga u zajednici najprezentnija. Tako se, na primjer, godišnje organizira isto jedan Schwabenbal, ali i koncert jesen u glazbi. Ove godine to će već biti 8. po redu koncert. A važan je projekt izgradnja kulturnog doma i muzeja podunavskih Švaba, za koji za sada postoje samo temelji na Švabskom brdu, logično, a koji bi predstavljao jedinstven prostor takve vrste za informiranje o kulturi i tradiciji podunavskih Švaba, čime bi obogatio kulturnu i turističku ponudu grada i ujedno predstavljao adekvatan prostor za aktivnosti udruge. A očuvanje kulture, tradicije i nacionalnog identiteta, što su ciljevi udruge, čini upravo poveznicu sa književnošću. Kad sam počela istraživati za ovo izlaganje, učinilo mi se da nemam dovoljno materijala, a na kraju se ispostavilo da ga imam i previše, tako da nisam stigla ovo sve što sam u programu napisala, nego ću ponajviše govoriti o jednoj knjizi. Tako želim se ograditi da je ovo u stvari vrlo plodno područje za istraživanje, ali evo ovo je jedan kratak samo pregled toga, a mislim da će biti slikovit i dati vam dobar primjer. Želim time ukazati na određene autore i na određene trendove u književnosti. To je kao prvo ovaj vukovarski roman iz 1997. godine, autorice Zdenke Štefančić-Mufa, rodom iz Petrovaca, koja je odrasla u Vukovaru. Roman se zove Zelena ulica ili Grüne Gasse i iz zavičajne zbirke knjižnice grada Vukovara. Roman je zasnovan na autobiografskim elementima, odnosno na obiteljskoj predaji koju autorica nastoji sačuvati, a što je izrazila u kratkom predgovoru iz kojeg ću pročitati jedan dio. Vukovara kako pamtim više nema. Ubila ga je mržnja. I što više ponirem mislima u proteklo vrijeme, ponavljanje događaja sve užasnijih i nečovječnijih svjedoči o zastrašujućem klijanju i razarajućoj snazi ove otrovne biljke. Moja pobuna protiv sveopćeg zla neka bude tkanje najsloženijeg goblena kojem želim udahnuti život. Spajat ću slike i ljude bivšeg vremena i tako pretvoriti u trajnost prohujali život, jer to dugujem svome gradu i onima čije se postojanje tako nemilosrdno prešućuje i koji su tako surovo nestali za ovu. Da haben wir so manches tun, jetzt ist ein Wort.
promjene načina života koje su posljedica globalizacije, možda bude želju za očuvanjem i naglašavanjem korijena, u svijest o tome da im prijeti zaborav i da se nacionalni pa i osobni identitet mijenja. Tu književnost dolazi do izražaja, a napose čini mi se u kontekstu njemačke nacionalne manjine u Hrvatskoj jedan autor, Ludvig Bauer, 41. godište, porijeklom iz okolice Siska, koji dobrim dijelom svog književnog opusa govori upravo o njemačkoj i austrijskoj nacionalnoj manjini u Hrvatskoj, kojoj sam pripada, te je uvelike zaslužan za tematiziranje prošlosti Slava u Hrvatskoj. Pa ću predstaviti njegov roman Zavičaj zabora iz 2010. godine. Te godine roman je dobio nagradu Nekoliko nagrada je dobio, a između ostalog 2011. godine nagradu Kiklop za prozno djelo godine. Godinu dana prije toga tu je titulu ponio roman Unterstadt, Ivane Šojat Kući. Ovaj roman govori o sličnoj temi, o priči obiteljske građanske obitelji njemačkih korijena u Osijeku od početka do kraja 20. stoljeća, kroz sudbine četiri generacije žena, te opisuje povijesne događaje. Pa je vrlo važno i njega spomenuti, iako kažem nisam imala prostora ni vremena i njega uklopiti u izlaganje. Da se vratim u ovom romanu, on je izuzetno dinamičan, ali istovremeno je vrlo refleksivan i dubok, namahovit i duhovit. U prvom licu pripovijeda ovdje Lukijan Pavlović, otprilike od svoje 6. godine svoje odrastanje. Pa je utoliko to i Bildungsroman, znači roman odrastanja, a istovremeno i Zeitroman, jer odražava duh određene epohe i društva. Radnja počinje pred kraj 50. godina prošlog stoljeća, nakon Drugog svjetskog rata, a pripovjedač u srednjoj školi spoznaje svoje njemačke korijene i mijenja svoje ime u Ludwig Bauer, pa vidimo da je ovaj roman uvelike autobiografski nadahnut. Upravo je jezik zanimljiv i specifičan element u romanu. Osim uglavnom hrvatskog, nailazimo tu i na hrvatsko-srpski, kako se radnja dobrim dijelom odvija u bivšoj Jugoslaviji, srpski, ponešto književnog njemačkog, ali i njemačkog dijalekta. Na primjer, baka je gunđala da joj smetamo. Morala je kuhati neku kašu za kokoši, bez toga kokoši ne nose jaja kad zahladi. Kajna aja, govorila je baka. Maksu je prekoravao. Hrvatski, govori hrvatski, on ne razumije tvoje švabetanje. Topho, topho, rekla je baka. Ja tebe kažem, mogu i kobatiš kasati. Ti opet smetaš. Trebaš cela šupa za taj klukost, kao cela fojska pastva. Roman tematizira traganje za identitetom, te traganje za značenjem nacionalnog identiteta. Ludvig, pripovjedač, pokušava spoznati što to znači biti Švabom, te koliko njegovog identiteta čini odgoj, a koliko neko nepoznato nasljeđe. Istovremeno on spoznaje i da se čovjek od toga ne može ograditi, jer uvijek i drugi tumače nečiji identitet, u skladu s njegovim porijeklom. Na taj način Bauer prikazuje sliku Švabe ili Njemca u Hrvatskoj, te kako se ona vremenom mijenjala, koji su stereotipi prevladavali kroz povijest, a odlika povijesti jest, citiram, da uvijek netko odlazi, a drugi dolazi, kao trava na livadi. Jednu pokosiš, posušiš, spremiš sjeno, a na livadi već raste druga. Povijest, Lukane moj, povijest. Zbog nje se i ovaj kraj zove Schwabenbayer. On govori o dolasku Njemaca na ove prostore. Tu ću isto pročitati jedan dio. Doveo sam te ovamo zbog knjiga, a sada kada ih gledam, svjestan sam da ništa ne znam o dolasku podunavskih Švaba na ove prostore. I sve što znam, očito mi je netko rekao. Puno je toga dio porodične predaje. I pradjed je bio podunavski Švabo, ali iz Mađarske. Oni su došli u sve podunavske zemlje. To je bilo plansko naseljavanje, na kraju 17. stoljeća. Turci su opsjedali Beč i doživjeli poraz 1683.
Onda ih je Eugen Savojski, princ Eugen, protjerivao iz Podunavlja. A u opustošene krajeve Bečki je dvor naseljavao Njemce iz svih njemačkih zemalja, većinom iz Bavarske, mislim. Neke iz Austrije, dakle, klansko naseljavanje. Ukrcavali su se u posebne brodove kojima se moglo ploviti samo nizvodno. Veći dio broda zauzimala je nekakva koliba za stanovanje i zato su te brodove zvali šahtl, di šahtl. I s obzirom da su plovile iz Ulma, to je bio slobodni kraljevski grad, zvali su se Ulma šahtl. Eto, to ti je to, puno više i ne znam. Ti su se Njemci naseljavali svuda uz Dunav. Mađarska, Rumunjska, Banat, Bačka, Srijem. Ali sve je to bila jedna zemlja, Habsburška imperija, tjesno povezana s njemačkim zemljama, osobito Bavarskom. A onda su se ovdje i ondje preseljavali, stvarali naselja. Kako su došli čak ovamo na Schwabenbayer i zašto su ih baš nazvali Švabama, to ti ne znam. Ali na drugoj strani paradoksa činjenica da ja o onim Njemcima ovdje, onima zbog kojih imam njemačko ime i prezime, kao i teret krivice o kojoj stalno govorim, ne znam ništa ili gotovo ništa. Nisam uspio pronaći ni jednu knjigu u kojoj bi se nalazili sustavni podaci o tome tko su bili, kako su točno dospjeli ovamo, kako su živjeli, zašto nisu imali snage ili mogućnosti oduprijeti se nacizmu. Ništa o njima nema. Shvaćaš, cijeli jedan korpus, nekakav etnicitet, nestao i propao u crnu rupu zaborava, negacije i šutnje. Ako misliš da je takva knjiga potrebna, rekao je Georg, napiši je. Kažeš da ne znaš ništa, ali čini se da je takva knjiga potrebna. Napiši je, velim ti, napiši je. Rekao je Georg glasom tvrdim od vina i uvjerenja. Ako nešto jako želiš, stvarno jako želiš, onda to uvijek možeš i ostvariti.